Lokalitet Tomašica kod Prijedora prema svim podacima postaje mjesto najveće masovne grobnice u Bosni i Hercegovini. 18 godina nakon završetka rata na jednom lokalitetu forenzičari su pronašli posmrtne ostatke za sada već 700 osoba. Sumnjaju da to nije konačan broj. Utroba bivšeg rudnika Tomašica čini se krije tajnu nestalih Bošnjaka i Hrvata s područja Prijedora, te logoraša ubijenih u Keratermu, Trnopolju i Omarskoj. Ona je jedna od 500 do sada otkrivenih masovnih grobnica u Bosni i Hercegovini. Koliko uzmemo da je sa ovog lokaliteta izmješten jedan dio posmrtnih ostataka žrtava i ovo što smo do sad pronašli, možemo govoriti da je ovo najveća masovna grobnica u Bosni i Hercegovini. Znači ovdje ste do sada sa onim žrtvama koje smo pronašli na lokalitetu Jakarne Kose i ovo ovdje radi se o više od 700 žrtava. Vahida Behlić majku traži već 20 godina. Ubijeni me mama. Bile su je moje komšije što su sa nama se obilazili i skupa kafu pili. Prijedor je 1992. postao pakao za muslimane i Hrvate. Samo to ljeto ondje ubijeno više od 3000 civila, među kojima je bilo žena i djece. Za njih 1200 još se traga. Masovna grobnica u Tomašici otkrivena je na temelju dojave i nalazi se samo 20 minuta od središta Prijedora. Iako je ondje nesumnjivo počinjen genocid, što potvrđuje i ova grobnica, vlasti Republike Srpske i Prijedora to ne žele priznati. Na Haškom sudu je zbog ratnih zločina osuđeno 18 političkih i vojnih čelnika bosanskih Srba. Idemo do Haga, na telefonskoj vezi je direktor Instituta za nestale osobe Amor Mašović. Dobro vam večer. Dobro večer vama i gledateljima. Možemo li sada ustvrditi da je na lokalitetu Tomašica najveća grobnica, masovna grobnica u BiH? Zapravo to je najveća grobnica na Balkanu, ako govorimo o posljednjim ratovima tokom raspada bivše Jugoslavije. Nema veće grobnice po broju žrtava, ona je nažalost uznemirena prije nešto više od 10 godina, odnosno bolje rečeno opljačkana. Jedan dio posmrtnih ostataka je odnesen na sekundarnu lokaciju rudnika Jakarina Kosa, gdje je do ovog časa identificirano više od 300 žrtava, a mi u ovom času, dakle sa današnjim danom, imamo već otkrivenih 313 novih žrtava na ovoj primarnoj lokaciji rudnika Tomašica. Dakle, to je 613 do ovog časa žrtava i jučer u poslijepodnevnim satima smo otkrili jedan novi depozit na ovoj grobnici za koji još uvijek ne znamo koliko ima žrtava. Najvjerovatnije da se radi o grobnici koja je zapisana u dnevniku optuženika za zločin genocida i druge ratne zločine protiv čovječnosti generala Ratka Mladića, koji je opisao jedan sastanak u Bosanskoj krajini gdje je prijedorska policija zatražila od njega da da logistiku za uklanjanje, kako u njegovom dnevniku piše, po 5000 tijela sa područja Tomašice. Taj broj je najvjerovatnije pretjeran. Mladić u svom dnevniku konstatovao da je on to odbio, ali izgleda da je došlo ipak do realizacije. Ako je ovaj broj od 5000 žrtava pretjeran, kao što kažete, koje su vaše pretpostavke o broju žrtava? Ja mogu govoriti o nedostajućem broju ljudi sa područja Prijedora, dakle govorimo o Bošnjacima i Hrvatima, civilima, jednom broju romske populacije i taj broj trenutno je nešto manji od 1000. Dakle, moglo bi se očekivati ako su sve žrtve sa područja tih prijedorskih sela i zaselaka završile u rudniku Tomašica, da bi ukupan broj žrtava mogao doseći brojku od 300. Međutim, mislim da će taj broj biti manji jer jedan broj žrtava je vjerovatno završio i u nekim drugim manjim primarnim grobnicama na području Prijedora. Gospodine Mašoviću, hvala vam na uključenju u Treći dnevnik.